Zahvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije. S nama ste u još jednoj emisiji Totus Tus. Današnja moja gošća je Klaudija Delonga koja je došla iz Splita i ona će nam posvjedočiti danas i govoriti o jednom mističnom iskustvu kako je gospodin zahvatio nju i ozdravio. Klaudija, hvaljen Isus i Marija. Vazda Isus i Marija. Kako si? Dobro, dobro sam. Kako si nam doputovala? Prvi put si na Laudato. Jesam prvi put i nisam baš da se snalazim toliko i u Zagrebu. Slabo sam bila ovdje. Ali evo, došla si, evo, Bogu hvala. Klaudija, evo, želimo podijeliti jedno svjedočanstvo koje se tebi dogodilo i koliko imaš ti godina? 24. Kada ti se to dogodilo i što se dogodilo i kako se evo dogodilo? To se dogodilo, sve je počelo krajem 2019. godine. Znači, na poslu sam tijekom smjene uganula nogu i dogodila se ozljeda gdje mi je doktor rekao da će to sve skupa trajati cijelo, jeli, izlječenje će trajati neka 3 tjedna oporavak i da to ništa nije strašno. A gdje si radila? Što si po struci? Po struci sam wellness terapeut. Radila sam u hotelu u Splitu i ta ozljeda se dogodila i kažem, ništa to nije bilo strašno i rečeno mi je da će to sve skupa trajati 3 tjedna. No međutim, svaki sljedeći pregled, odnosno ultrazvuk, je pokazivao da se noga ne oporavlja. I pritom stanje je bilo sve gore s obzirom da ja tu nogu nisam koristila, mišići su atrofirali. I doktor je na kraju zaključio, nakon neka 2 mjeseca, je zaključio da najvjerojatnije se noga neće ni oporaviti. Da najvjerojatnije neću moći koristiti tu nogu bez štaka, bez pomagala. Jeli? Kako si se ti tada osjećala? Imala si koliko, 22 godine? Da, evo, nekako moram priznati da kroz cijeli taj period sam imala, što se kaže, nadnaravnu utjehu. Gdje su svi oko mene doživljavali to strašnije nego ja. Meni je to bilo nevjerovatno nešto za čut i nije dopiralo do mene, kao da se to neće dogoditi. Sve sam to olako prihvaćala, iako to ne ide uz moj karakter, uz moju osobnost, nikako. Da. Evo, to je nekako sam početak je pokazivao da se nešto događa, pa da to nisam ja. Samo pomisao kad nam liječnici kažu, ono, nećete moći na noge. Je. Tebe to nije šokiralo? Pa je, malo sam se iznenadila, ali nisam, ja sam nekako nastavila s terapijama, gurala sam te terapije, iako je doktor rekao, ok, možeš odraditi terapiju, ali nije to sad nešto što će tebi uveliko pomoći. I nekako sam kroz to sve išla sam na te terapije, trudila sam se najviše što sam mogla. Stvarno, iako je bilo teško, bilo je teških trenutaka, teško sam to prihvatila u nekim momentima, nekad je bilo lakše, ne mogu. Bile su oscilacije, ali evo, kažem, ta nadnaravna utjeha je baš bila prisutna. Koliko je dugo trajala ta tvoja bolest? Nakon toga, znači u drugi mjesec... U stvari ozljeda, jel da? Tako je. Sve skupa 4 mjeseca. 4 mjeseca, ali ono što se dogodilo... Znači ja sam 2 mjeseca bila na štakama i ono ključno što se dogodilo je da sam ja dolazila kući s terapije, jeli? I sjećam se, sjedam na kauč kući i odjednom mi se oduzima cijelo tijelo. Oduzimaju mi se noge, oduzimaju mi se ruke, pareza lica desne strane. Slabo sam počela govoriti, nisam, nemogućnost gutanja, slaba oštrina vida, suženo vidno polje. Bila sam jako osjetljiva na zvukove, znači osjetila, većinom su bila oštećena, jeli? I to se sve dogodilo u nekih par sekundi. Roditelji... Kako to liječnici objašnjavaju? Što se... Došla sam u bolnicu i liječnici su, bila sam 30 dana u bolnici i ja sam u nalazima bila čista. Bez ikakvog, ajmo reći, dokaza da se nešto događa. Da je nešto u organizmu što ne bi trebalo biti. Jeli? Da zapravo pokazuje ono što se meni događa. Jeli? I to je ono, bilo, začudili smo se svi, jeli, očekivali smo nešto da će se pokazati. Bar eto, da možda neki živci ne rade, to smo negdje očekivali, bila sam na neurologiji. Ali evo, na kraju stvarno 30 dana boravka u bolnici, ja sam išla kući bez nalaza koji su pokazivali uzrok bolesti. I tijekom boravka u bolnici
kažem, ta cijela situacija je mene prestrašila, naravno, a pogotovo moju obitelj. Ali da, baš sam te to htio pitati. Kako su roditelji to prihvatili? Pa u tom trenutku, baš kad se to dogodilo, meni mama baš ono, doživila šok. Šokirala se, ne može vjerovati. Izgledalo je onako kao da sam dobila moždani udar, a nije bio. Jeli? Tako nekako izgledalo. I kažem, u bolnici boravak imam situaciju u kojoj mene zove moja rodbina i naravno svi su u šoku, svi plaču, strašno se desilo, ja ništa. I nevjerovatno, meni je bila u glavi ovo je situacija koju ja sad moram proći, ali ja neću sutra biti ovakva. Znači imala si nekakvu ono predvjeru, jel? Reci mi, kako je bio tvoj osobni molitveni život? Do tada nije postojao. Ja sam imala čežnju za Bogom. Dobro. Imala sam čežnju za Bogom. Nisam, ono što je mene potaklo da shvatim bit molitve je ono kad vidim da meni majka moli krunicu po sat, dva, a ja ne mogu. Znači da je to nešto što ima značaja. Zašto ja ne mogu? Neko može, ja ne mogu razumjeti zašto ona sad može tako u miru moliti toliko dugo. Znači da je to važno, da to ima nekog značaja. Da naši gledatelji razumiju, znači ti si katolkinja, rođena si tako u katoličkoj obitelji, odgajana si, primila si sve sakramente, tako redovito je, sve je, to. Je. Međutim, nisi bila nešto u molitvi osnažena? Nisam. A kada je nastupila bolest, jesi onda tada možda intenzivnije počela moliti, razmišljati ili... Znači, ono prvo što sam osjećala u bolničkom krevetu je kad bi sestra došla, s obzirom da ja stvarno ništa nisam mogla, sve ono najmanje sitnice na koje ne možete pomisliti da neko treba pomoć, to je meni trebalo. Apsolutna sva pomoć i sva briga. I ona bi mene onako pokrivala na večer, s obzirom da sam imala manjak cirkulacije, ja sam konstantno morala biti pod pokrivačima, u ogrtačima i tako. I ona bi mene na večer pokrila, ali ja bi osjećala kao da netko stavlja dodatni pokrivač na mene, nekakvu zaštitu. Osjećala bi čak prije spavanja milovanje po licu. Nisam znala to sebi objasniti, šta se događa. Nisam znala to sebi nekako, takav osjećaj u takvoj situaciji, nekako sebi još u toj situaciji sam ja prepisivala kao da nije nešto s menom kako treba. Nisam ni u tom segmentu. Ok. Ali evo tu mi je bila majka koja mi je sve to objašnjavala. Ona je u molitvi. Mm-hmm, je. Jako. Je, jako. I reci mi, taj boravak u bolnici, što se zapravo s tobom dogodilo? Eto, kažem, 30 dana, ništa. Idem kući, puštaju me kući. Dolazim, puštaju me kući. Zapravo trebala sam i nabaviti kolica i sve. Znači, ja trebam se pripremiti na nekakav život koji do sada nisam živjela, a uopće nemam opravdanje zašto tako sad, zašto sam u tom stanju, je li? Dolazim kući bez dijagnoze, bez jedne tablete. U takvom stanju. I a nisi imala bolove ili nešto? Jesam. Imala sam bolove, pogotovo ta noga koja je bila ozlijeđena. Ona se s vremenom, te kosti su se nekako, to je sve postalo sve kruće i kruće, jeli, kako se ona nije pomicala uz globu i to mi je stvaralo velike bolove. Ali ja sam, s obzirom na tu, ajmo reći, malaksalost koju sam imala u tijelu, ja sam imala velike bolove u malom mozgu koji su bili neobjašnjivi, koji bi mene znali u situacijama čak dovodi do plaća. Od jelijačine koju bi osjećala. Tako da, evo, to je jedina bol koju sam osjećala zapravo. Ništa nije bilo ovaj... Znači, iz bolnice si onda došla doma i kući dolazim sa svojima. Kući, tako. I moram se naviknuti na život u kolicima. I tu mi je bila rodbina koja mi je pomagala i doktori su mene uputili na terapiju. To je jedino što možemo napraviti. Moramo pokušati spasiti tu nogu što se da, ali mi ne znamo što se događa sa tvojim tijelom. I meni je fizijatar na izlasku iz bolnice rekao, Klaudija, tebi je takvo stanje mišića da ti nemoj uopće pokušavati sama ustajati na noge, tebi treba elektrostimulacija, znači nekakva terapija, da se ti mišići i živci potaknu. I kažem, dolazim kući i ta ustanova gdje trebam imati terapijsko liječenje se zatvara. Dolazi COVID, pandemija, je li, lockdown i to postaje COVID centar.
I što onda? Ja u toj situaciji ostajem kući bez jednog doktora i medicinske sestre, osoblja uopće ikakvog. Imam sebe, imam svoju obitelj, imam Boga u toj situaciji. Jer kad te situacija dovede pred zid, kad nemaš više di, onda vapiš i tražiš. Kako je izgledao te tvoje prve molitve? Mm-hmm. I vapaj. Kako je zvučalo to tebi osobno? Mm-hmm. Pa evo, kažem, kroz ta iskustva, još u bolnici kad sam bila, išla sam svaki dan u kapelicu na misu, svaki dan primala tijelo Kristovo, dolazio je svećenik blagoslovit me i tako. Imala sam odnos i kontakt s Isusom, sa svećenicima. Danas moj duhovnik me pratio to cijelo vrijeme. I evo, tu je negdje, i pogotovo kad sam doživjela takva iskustva, takve utjehe, ja sam vidjela da to nisam ja. I tu je meni nekako to zrno vjere proradilo. I kad sam Gorušićina. Došla, tako je. I kad sam došla kući, nekako uz majku, ona bi upalila svijeću blagoslovljenu, čitali smo psalme, molili krunice i nekako je to sve tako počelo. Ali moram priznati, u tim trenucima čak nisam osjećala toliko gorljivo molitvu. To je bilo izgovaranje. Nisam u srcu osjećala još u tim trenucima dok sam bila bolesna da srce molim. Da je to ono što se osjeća, da stvarno mene neko čuje. Evo, to nisam u tim trenucima, još je bilo racio. I što se zapravo dogodilo? Mislim, po tvom svjedočanstvu koje sam ja čuo, zato sam te i pozvao u emisiju Totus Tus. Shvatio sam da si u jednom trenutku predala sve Bogu, sve njemu tako u ruke. Tako je. I što se zapravo dogodilo? Ono što se događa jest da sam... Zapravo, prva situacija koja se dogodila, znači ja u tom cijelom periodu nisam imala mogućnost žvakanja. Znači nisam mogla koristiti mišiće i jedino kako sam se hranila, to je bilo na slamčicu, jedino što sam mogla, tako sam evo. A u biti, apetit mi je bio jako slab, ništa nisam doslovce jela, apsolutno ništa. Ono što bi jela, jela bi na silu, nekako tu mi se apetit ugasio. I prva situacija u kojoj sam ja osjetila da se događa nešto nadnaravno, a to je da na Uskrs, na blagdan Uskrsa, za ručak sam ja prvi put objedovala sa svojima kući i jela normalnu hranu i vratila mi se ta sposobnost žvakanja, jeli. A to sebi nekako objašnjava na način da sam Bog nije dozvolio da, ajmo reći, postim na dan Uskrsa, jeli. Zanimljivo ovoga. Međutim, mene sigurno i naše gledatelje zanima to iskustvo susreta sa živim Bogom, odnosno da. Sa Kristom. Odnosno, kako si ti to doživjela, svoje uzdravljenje? Ti si sad potpuno zdrava. Tako je, potpuno zdrava. Znači, nije bilo dijagnoze, nisu mogli znati što je, a zapravo ti si bila nepokretna, je li tako? Tako je. I evo, nakon toga, znači, na Veliki petak kreće devetnica Božanskom milosrđu. Na Uskrs se događa to što se događa i ja nastavljam moliti, jeli, tu devetnicu. Mislim da je bio osmi dan devetnice Božanskom milosrđu. Sjećam se, bila sam u sobi pokrivena i molim krunicu. I nekako, to je bio taj dan što sam ja rekla da ja ne mogu više, došao je kraj, nemam više strpljenja, ne mogu više sebi objasniti neke stvari, zašto ovo, zašto se ovo događa. U tim trenucima svi su već počeli izlaziti vani, šetati se i tako. Ja sam kući, meni nema vani. I nekako sam to počela teško prihvaćati. I nakon molitve krunice sam zavapila Isusu. To je bio prvi put da sam osjetila da me neko čuje i to što govorim da ide negdje. I ja sam Isusu rekla, ne mogu više, molim te Isuse, pomozi mi. Imala sam osjećaj dok sam govorila da vrištim i da me svi čuju, a to je bilo zapravo ono samo moje stanje iznutra. I nakon toga, nakon takve gorljive molitve, ja sam preko mobitela slušala prijenos svete mise
I na misiji je bilo čitanje Sveti Petar polaže ruke na hromoga i on hoda. I, ono, nemam ti što dati, ni blaga, ni srebra, ni zlata. Da. I meni je u tom trenutku srce zaigralo. Kao da meni netko govori. Kao da se meni netko obraća. I u tom trenutku vidim dole u dnu kreveta kako mi se pokrivač pomiče. I gledam što se događa. Što se događa, ono, prepala sam se u tom trenutku, podižem se, kako sam odgrnula pokrivač, vidim svoju nogu, lijevu, koja je bila i bolesna i prije same te malaksalosti, koja je podignuta u zraku i u tom bolesnom zglobu koji je bio nepomičan, ona kruži. I vidim nešto što je nemoguće, što je meni rečeno da će biti nemoguće. I u tom trenutku čujem glas koji mi govori: ustani i hodaj. Svaki tvoj vapa i svaku tvoju molitvu sam čuo i uslišio. I moram priznati, u tom trenutku sam se prepala. Što se događa? I naravno, Isus šalje potvrdu. Ja imam malog brata, on ima sada svojih 6 godina, tada je imao možda 4. I on u tom trenutku dolazi meni u sobu i donosi mi crtež. On je mene u tom stanju svaki dan crtao na crtežu bolesnu. I taj put donosi mi crtež i ja sam na crtežu bez štaka i bez kolica. I ja ga pitam: pa Stipe, pa kako ću ja hodat, kako si me ovako nacrtao? A on meni govori: tebi više ne trebaju štake ni kolica, ti si zdrava. Tvoj mali brat od 4 godine. Tako je. I odlučila sam tu noć prespavat. Nisi imala hrabrosti ustati? Nisam imala hrabrosti, ne. Nekako, čak sam prepisivala u tom trenutku, vidim nešto što je... Autosugestije ili nešto tako, jel? Tako je. A to je problem našeg znanja o medicini, kada smo obrazovani, da, što se tiče u liječničkom smislu, mm-hmm, ili terapeutskom i tako dalje, svjesni smo dijagnoze i jako nam je teško da nam se to spusti u srce, tako da povjerujemo. Da. Tako. Dobro, i što se onda dogodilo? I nakon toga, evo, sutra dan ustajem i sjećam se, govorim svojoj majci, ja sama sebi sam rekla: idem provjeriti. Ako mi ona kaže da se ustanem, onda ću se ustati. Još je u meni, ja nisam mogla to prihvatiti jer se to stvarno desilo, jer se to stvarno meni događa. I pitam majko, ja bi se ustala. I sad možete zamisliti, ja nakon 4 mjeseca šta ne hodam, pitam svoju majku: hoćeš mi pomoći da prošetam? I ona meni kaže: može. Može, a ona je u tom srcu tada osjetila: samo gledaj. U svom srcu je osjetila glas koji govori: samo gledaj. I ona je meni pomogla u tom trenutku, samo mi je ovako pružila ruke, ja sam je uhvatila za ruke, podigla se i to su bili moji, jeli, prvi koraci. Ne baš najbolji, najsjajniji, ali evo. A reci mi, jesi vidjela Isusa, jesi ga vidjela, mm-hmm, fizički, jesi vidjela, doživjela nešto da je on bio to ili... Tako je. Još u bolnici bi ja znala njegovo lice, onako obrise lica vidjeti. Kosu, onako kako ga predstavljaju, jako mršav, tako sam vidjela jako izražene jagodične kosti i tako. A kući, nakon jeli što sam prohodala te prvi koraci, sjedam i briznem u plać i tek onda kažem majci što se jučer desilo i što sam osjetila i što sam čula. I krećemo molit krunicu da se zahvalimo božanskom milosrđe, naravno. I u tom trenutku sam vidjela Isusa koji stoji pored mene. I čak, evo, u tom trenutku kad sam ga vidjela, onako je meni se pokazao dosta visok, mršav, onako u smeđem habitu. I u tom trenutku sam osjetila kako se ponovno pojavljuje pareza lica. Ponovno mi malaksaju ruke, ponovo malaksaju noge. Što se događa? Što se događa? Sad sam hodala. I čujem glas koji mi govori: evo vidiš svaki centimetar usne koja ti je išla u desnu stranu, ja sam izmjerio. Svaku vlas na glavi ja sam ti izbrojao. Ja ti brojim i otkucaje srca.
Evo, to je bio prvi susret. I nakon toga, kad je to bilo izgovoreno, sve se vratilo. Sve se vratilo na normalu, ali evo, očito htio mi Isus pokazati da je On taj koji upravlja. Znači, možemo reći danas i našim gledateljima koji nas gledaju, koji će možda i gledati, da zapravo Isus i danas liječi i ozdravlja. Tako je, tako je. Prisutan u svakom trenutku. Tako je. Ostajem ja ovako malo šokiran, jer nisam sve čuo tvoje baš ono svjedočanstvo do kraja. I što se onda dalje dogodilo nakon tog iskustva? Nakon tog iskustva ja mogu reći da sam nanovo rođena. Nanovo rođena. Meni život kreće iz početka. Nove oči, novi pogled. Ja bih rekla krštena u Duhu Svetom. To je ono što Papa Franjo govori da bi trebali svi doživjeti. Tako je. Meni su čak boje postale življe. Svaku boju koju gledam je postala življa. Svaku situaciju shvaćam drugačije. Jednostavno nanovo rođena. I život kreće iz početka. Čežnja za molitvom. Tek onda se probudilo sve i sve mi je bilo jasno. Znači, ti si ustala i hodaš, evo Bogu, hvala i dan danas. Bez ikakve posljedice. Bez ikakve posljedice. Kako medicinski imaš dokumentaciju? U tom periodu nisam mogla ići kod doktora jer nije se moglo zbog te COVID situacije. Bila je skroz zatvorena bolnica i jedino nisam išla naknadno u doktora još. Još nisi došla? Nisam. Je li još uvijek tamo COVID ili? Je, još je takva situacija. Aha. Ali trebalo bi medicinsku dokumentaciju da... Ali oni svejedno nisu našli tebe nikakvu bolest. Ne, nisu našli ništa. Oni su vidjeli da meni mišići, oni kad bi meni pregledavali reflekse, meni refleksi ne rade, meni živci ne rade. Ali ne znaju zašto. Nisu znali uzrok. Tako je. Je li ti možda Gospodin nešto rekao zbog čega je to? Pa rekao je da je to trpljenje bilo za duše u čistilištu. Tako je. A meni je baš mama u tom periodu gorljivo molila za duše u čistilištu, a evo pokazalo se i zašto. A ona nije znala. Osjećala je to u sebi da je potrebno, a nije znala zašto. Kako danas gledaš recimo na to što si pretrpjela to i doživjela to iskustvo? Gledam kao jednu veliku milost. Baš jednu veliku milost. Za svaki trenutak sumnje smatram da mi je Bog puno dao i pokazao. Kad mi se ikad rodi ono zrnce sumnje, da me Bog možda u nekim situacijama ne vidi, to mi pokazuje da me itekako vidi. Da je itekako tu prisutan. Reci mi, kada ti se noga podigla, je li si vidjela neke obrise da ti je neko namještao nogu? Ne. Nego si samo vidjela nogu kako ti se sama namješta. Ali ja nisam upravljala s tom nogom, ja ništa ne osjećam. Ja samo vidim pokrivač. Bože, hvala. Tako je. Znači, oni koji bolujete, pročitajte dobro evanđelje u kojemu Petar blagosilja onoga, odnosno prosjaka koji nešto traži. A reci mi, kako ti sada se nosiš sa svime time? Jesi imala gdje, jesi svjedočila negdje? Tako je. Svjedočila sam u Splitu na Kmanu u župi Marije Pomoćnice gdje su Salezijanci, mladima, jeli? To je moja župa, jeli, tu pripadam, tako da sam tu mladima svjedočila. I ovako, kad u susretima nekakvim i tako svjedočim. Nije još, ovo mi je prvi put ovako. Javno na televiziji. Drago mi je da si pristala doći i progovoriti o jednom svom iskustvu. Zapravo, danas je važno, mi kad molimo, ali kao da sumnjamo kad molimo. Tako je. Kao da mislimo da neće biti. Kod tebe je to bilo obrnuto, ti kao da si znala da će se to dogoditi, da nećeš biti tako. Da, evo jedna samo zanimljiva situacija. Znači, meni je noga bolesna. Nisam tada ni mogla nositi tenisice, nikako, jer noga je bila jako otečena. Ne mogu hodat. I rečeno mi je da ne zna se uopće hoću li moći hodat, jer ne zna se šta se desilo. A ja kući, u kolicima, sebi preko interneta naručim tenisice. I svi se smiju i svi, nikome nije jasno. Pa kako ti misliš nositi ako ti je rečeno da nećeš moći nositi? Ali ja sebi nisam mogla opravdati to kako sam se ja osjećala. A kamoli drugome. Ali ja neću biti ovakva. Ja sam to uporno govorila, ali ja neću biti ovakva.
Da, kao da si nešto predosjećala. Tako je, tako je. Evo, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije, možete se i uključiti na naš broj telefona za Zagreb 01 788 595. Evo, možete nam i postaviti svoje pitanje i evo, nadam se da ćemo vam moći odgovoriti. A Klaudija, kako je sada tvoj duhovni život? Rekla si da imaš duhovnika i koji brine zapravo. Vjerujem da ne bi ovdje ni došla da ti duhovnik nije dopustio, jel tako? Tako je, tako je, sve s njim. I on je u taj cijeli period bio sa mnom. Sa mnom, uz mene, svaki korak je pratio sam. A prije toga uopće nismo bili povezani. Da. Ali evo, kad se to počelo izdogađati, baš mi ga je Gospodin stavio na put. Bogu hvala, znaš da to je jako važno da imaš svećenika koji... Znači, sad redovito ideš na svete mise, moliš se i tako dalje. Tako je, tako je. A reci mi, što bi ti zapravo, recimo, preporučila mladim ljudima ili odraslima, kako god hoćeš, kakva bi tvoja bila poruka, recimo, za... Moja poruka. Pa evo, da u bilo kakvim situacijama da se događaju, da ne odustaju od molitve. Evo, ja sam nekako tih, što se kaže, 3 mjeseca, mislim da je trajalo sve skupa od kad sam počela molit, nisam odustajala. A moram biti iskrena da nisam osjećala. Nisam osjećala sad, kad neko kaže onako, baš se osjećam mirno nakon molitve, nisam ja to imala, nisam to osjećala, ali sam evo ipak gorljivo molila i tražila, Bože, Bože, molim te dođi, Bože, molim te da te osjetim. I evo, to se na kraju dogodilo. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Moje poštovanje, jedna doktorica iz Zagreba. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Imate li pitanje? Ja se nisam u početku uključila, sad sam tek došla kući. Budite ljubezni, gdje se Gospodišnja liječila? To je prvo pitanje, pa ću nastaviti. Liječila se u Splitu u... KBC-u. KBC, na da. Neurologiji, je li tako? Da, da, da. E, mogu li ja nešto zamoliti ovu pametnu i krasnu djevojku? Može. Ja bi je srcem svojim svima i strukom zamolila da svjedoči da ode liječniku, da se izradi medicinska dokumentacija. Vi znate da se to radi i u Lurdu i da se to radi i u drugim centrima bilo gdje kad se dogodi ovako jedno čudo. Ja je od srca molim da to napravi, da se to zna i da u tim liječničkim krugovima se to iznosi, jer vi znate da se uvijek u liječnici i sumljaju i traže dokaze i ostalo, a pogotovo što ja duboko vjerujem da je ovo sve istinito, jer nema razloga govoriti neistinu. Pa molim u ime nade, u ime istine, u ime medicinskih informacija koje se treba iznositi na našim skupovima i časopisima, ja je od srca molim da ode hitno svjedočiti, nije korona, na neurologiji. Može i mora sa svojim starim nalazima i ovim. I drugo, svakako da ponese otpusno pismo, jer otpusno pismo kaže što je bilo i kako je otpuštena, a ovo će biti dokaz što se dogodilo. Hvala vam lijepo, evo, doktorice, i preporučamo se u vaše molitve i mi molimo za vas. Srca i molim je, neka to bude rečeno. Da, hvala vam. Ja ću u svakom slučaju u Zagrebu na neurologiji svjedočiti. Puno hvala. Neka pogledaju, bit će repriza. Hvala vam lijepo. Evo, vidiš, Klaudija, to je isto jako važno, jer onda se može vidjeti da je čudo. Imamo još nekoga na liniji, tko je s nama? Halo, dobro večer. Hvaljen Isus Marija. Hvaljen Isus Marija. Uvijek je hvaljen. Jako mi je drago. Evo, sad sam se prije par minuta uključila i slušam ovo svjedočanstvo. Hvala dragom Isusu, Bogu od srca, Majci Božje, svim anđelima, čuvarima, Duhu Svetom, da ima tako divnih, mladih ljudi koji svjedoče. To trebamo imati. Hvala Laudato televiziji. Bog vas sve blagoslovio. Sunce moje predivno, Bog te blagoslovio. Hvala vam. Zdravlja. Najljepša vam hvala. Uživam pratit vašu emisiju. Sve dobro, Boži blagoslov od srca. Hvala. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Uvijek je hvaljen. Ja sam mislila da će nam postaviti neko pitanje, ali dobro je i malo potpore. Znam da je teško izaći u javnost i govoriti o tome, ali kad je čovjek osnažen u Kristu, kada si zapravo doživjela njegov glas i kada si doživjela to jedno
iskustvo, ja mislim da tu ništa ne može slomiti da ne svjedočiš. I drago mi je baš da si došla i da o tome želiš progovoriti. Međutim, danas kada kažemo mladim čovjeku da moli, da će ga Bog ozdraviti, znaju reći, što ti misliš o tome? Da, kako da. Zapravo danas mladim ljudima je ovoga. Vidimo da nekako se dosta udalje od crkve, ali nekako ja tu puštam na slobodu. Bog je taj koji vodi. Ne tako ja, ne je. Obraćam ja, nego Bog, jel tako? Tako je, tako je. Što bi ti rekla, evo recimo, mladima? Posvjedočila im baš onako tvoje jedno siročanstvo iz tvog iskustva. Pa evo, ja kažem, evo, taj period gdje sam ja tražila Isusa i nekako, što sam rekla, nisam mogla shvatiti šta je bit molitve i što se događa tijekom molitve. Pa evo, taj cijeli period sam ja nekako sebe pronalazila u SKAC organizacijama, znači 3D formacije, evo tu sam nekako sebe pokušala u te krugove, čisto da vidim kako, nekako, ako već tražim takvo nešto, nastojala sam da upoznam mlade ljude koji žive isto i koji žele disati isto. Evo, to je meni nekako isto me guralo, ali moram reći... Nastavit ćemo. Imamo nekoga na liniji. Tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Pri telefonu Antonija iz Slavonskog Broda. Evo, svako vam dobro. Imate li pita? Jel me čujete? Kako? Želim pozdraviti. Jako lijepo vas čujem. Klaudiju i zahvaliti što svjedoči. Iako sam sve malo kasnije uključila, ali sam shvatila o čemu se radi. Obilje Božeg blagoslova, Klaudija. A evo, jako lijepo što svjedoči, što govori da se mladi trebaju moliti. A evo, ako mogu ja posvjedočiti što se meni dogodilo prije 3 tjedna. Ja sam samo kratke budite. Bakterijski meningitis, gdje su mi davali 10% šanse da ću preživjeti. Znači, oni su već s mojima javili da ću ja umrijeti. U tome trenutku doktori su se za mene borili. 14 dana sam bila u bolnici, vratila sam se prije 1 dana. Bogu hvala, živa i zdrava, bez ikakvih posljedica, bez ičega. Znači, ja sam tako reći bila otpisana, ali nisam kod Boga bila otpisana. Ja sam u sebi, koliko god sam bila polusvjesna, molila duboko u sebi i izazivala Isusa. I ja točno znam da je mene dragi Isuse čuvao na životu. Ja sam druga osoba nanovo rođena. Jednostavno, ne mogu vam to opisati, a vjerujem da Klaudija zna o čemu ja pričam. Znači, ja osjećam taki spokoj, taki mir. Ja zahvaljivam svaki dan na danu, na svemu. Bez obzira što sam bila životno ugrožena i sve, ja sam zahvalna čak na toj bolesti, jer ja sam se promijenila. Evo, ja bi sad plakala. Evo, želim vam obilje Božeg blagoslova, da vas dragi Bog čuva i evo, hvala vam što ste me poslušali i evo, govorim mladima i svima, molite se, uzajte se u Boga, uzajte se u Isusa, jer zaista Isus postoji i ja znam da je mene Isus ostavio na životu. Hvala i slava Isusu. Evo, hvala vam lijepo i Boži i vama blagoslovi, svako dobro. Klaudija, posebno. Šta kažeš? Posebno, baš posebno. Da. To su velike milosti. Mislim, imamo mi svjedočanstva gdje su doživjeli ljudi ne samo obraćenje, nego i izlječenje, ozdravljenje, čudesno. Tako je. Najčešće ljudi dožive pred presvetim oltarskim sakramentom, da. Gdje u molitvi mogu također ozdraviti od zločudnih bolesti. Da. Imamo nekoga na liniji tko je s nama. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Imate li pitanje za nas? Prvo ću, moram reći, pozdraviti našu dragu Klaudiju, naše milo dijete, ja bih rekla, jer je mogu biti mama. I evo, dok je ona to govorila, ja sam plakala, zato što sam i sama jedna od osoba bila otpisana, ali moja vjera nije posustala. Ja sam i svome doktoru, karcinom dojke u pitanju, ja ću odmah reći, i rečeno u mojoj obitelji je nazvano da eto, nekakvi 6 mjeseci nek računaju, ali da zapravo nema nade. Ali u meni je nada bila sigurna, gospodin čini, ja sam to čak i rekla našem, mogu reći imenovati, doktoru Vrdoljaku, u Zavodu za tumore, rekla sam, vi ćete učiniti ono što vam struka da, a Bogu je sve ostalo. Ja sam svoj život dala njemu.
I upravo slušajući našu dragu Klaudiju, vjerujem da je trpila bolove, kako je sama rekla, i te bolove sam trpila i ja. Ali zombi je pitala da li je osjećala mir u svome srcu, onak, pa sve će biti dobro. Unatoč svim tim pričama, kao što ljudi kažu, ne znam, pa bit će ovak, pa ovaj ima ovak, kak su meni znali. Dobro, evo pa čućemo ja Klaudiju da nam... Mirna. Evo pa ćemo poslušati Klaudiju pa ćemo vam odgovoriti na pitanje. Mm-hmm. Hvala vam lijepo. I te kako. Znači, mir sam osjećala, je veliki u srcu. Veliki u srcu. I mislim da je to bilo jako bitno jer u toj situaciji koja se događa nekako mislim da u svjetovnim situacijama gdje se događa nešto veliko, to je ono gdje se mi uzdignemo, gdje nastane buka, što bi ja rekla. Ali meni je Isus dao da sam ja bila mirna, da sam bila svjesna. Da, pa svjesna. Mogu misliti roditelje svi. Tako je. Tako je. Zabrinuti. Nisu samo roditelji, tu su i prijatelji, tako kolegice, je, sve to. Tako je. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Tko je s nama? Imamo li nekog ili... Zorica je ovdje iz Zagreba. Hvaljen Isus i Marija. Evo, imate li pitanje za nas i moju gošću, Klaudiju? Ponajprije bio... Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Slušamo vas. Zahvaljujem Klaudiji za njezino svjedočanstvo. Hvala i vama da ste nazvali. Recite, imate li pitanje? Rekli ste mi da čekam kad ćete me uključiti, ali sad nije zauzeto, koliko mi se čini. Ne, nije. Vi ste u eteru i vi pričate sa veličasnim Ivicom Tolom i sa Klaudijom. Mi vas čujemo i čuje vas cijela naša nacija. Čujem neki drugi glas da govori. Da. Imate li pitanje? Možete stišati svoj televizor pa ćete onda nas čuti. Samo malo, hvala. Evo, stišajte skroz televiziju. Jel jeste? Evo, bit ćemo strpljivi. Jel tako, Klaudi? Imate li pitanje? Ne, nego bih htjela preporučiti da svoje svjedočanstvo u grupi mladih kojima se druži nastoji drugima prenijeti i da ih nastoji potaknuti osobito na molitvu. Dobro. Jer najviše možemo pomoći među sebi jednakima. Mladi mogu mnogo više pomoći jedni drugima nego što im mogu stariji pomoći, pa čak i svećenici. Jer to je nekakav most kad nađemo način da budu mladi među mladima apostoli. Evo, hvala vam lijepo. I svako vam dobro i Božji blagoslov. Tako je. Pa to je Klaudija već i učinila, gdje je mladima svjedočila kod Salezijanac, jel' tako? Je. Jesi u Skacu ili u nekoj zajednici? Sada trenutno nisam. Nisi. Moram priznati da sam preokupirana s poslom trenutno, tako da nisam u nikakvoj takvoj organizaciji, ali evo nastojim se družiti s ljudima. Znači ti sad radiš ili? Tako je. A što radiš? Kozmetičar po struci. A kozmetičar si po struci. Odlično. Imamo li nekoga na liniji tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Hvalim Isus i Marija. Uvijek. Ovdje jedna slušateljica. Ja bi vas lijepo sve skupa pozdravila i Bog vas sve skupa blagoslovio. Sve koliko vas god ima i cijeli svijet. Ja bi vas molila da ovo svjedočanstvo, ove prekrasne djevojčice, da se to ide po cijelom svijetu, makar prvo po cijeloj Hrvatskoj, i da mladima se doći, da se svi obrate da vjeru u Isusa. Hvala vam lijepo. Vi to možete. To treba napraviti. Molim vas, pomozite tim mladima, svi ćemo im pomoći da se obrate i da vjeru u Isusa. Molim vas, i Bog vas blagoslovio i vas i sve skupa. I snimatelj je cijeli radio Hvala vam. Uvijek je hvaljen. Evo vidiš, Klaudija, koliko zapravo naše svjedočanstvo. Mi mislimo da nekada skromni smo, pa mislimo da je to normalno nama. Ja isto kada recimo i propovjedaš i ono, meni je to normalno da je Isus živ, da je Isus prisutan, da me čuje, da me voli Isus, da brine o meni, da
Meni je to normalno. Je, e sad, kad mi o tome govorimo kao normalno, da, da. Nije to ista valjna dužina i teško je jako, recimo, izaći i reći nekome da moli. Ali svjedočanstvo uvijek pomaže. Znači, kad ti kažeš u kojoj si situaciji bila, bolesti, i kada se vidi danas, mislim, došla si iz Splita u Zagreb na Laudato televiziju da bi... posvjedočila. Mislim da to nije mala stvar, ali ja vjerujem da ćete Gospodin nagraditi svime. Zanimljivo je to kako Bog ipak traži neku žrtvu od nas i tu je zatražio od tebe. Kako si to doživjela kad si čula da zapravo je sve to bilo nekako za duše u čistilištu? Za duše u čistilištu. Ima poveznice, znači mama je molila i tako dalje, ali kako si ti to doživjela? Tako je. Pa u tom trenutku, moram priznati, dogodilo se isto jedno mistično iskustvo gdje sam vidjela pojedine duše koje su mi bile prikazane onako u nekim, kako bih rekla, u ajmo reći šporko bijelim haljinama, gdje su bile zapravo prikazane uz jedan bijeli zid, kako one zapravo izgledaju, je li, kako to sve skupa zapravo izgleda, da mi se dočara, je li, zašto sam kroz to sve prolazila. Isus je, smatram, htio pokazati slikovito meni nekakve situacije da bi sama sebi nešto objasnila i na tome sam jako puno zahvalna, je li. Tako da sam evo kroz to sve nekako shvatila da ono što ja prolazim je jako malo za ono što one prolaze. Imamo nekoga na liniji, Klaudija. Ko je s nama? Goran Štefanić. Uvijek je hvaljen. Imate li pitanje? Ja sam htio zamoliti gospođu Klaudiju da se moli za sve nas, posebno za mlade, evo i za moga sina i za moju suprugu. Evo. Ja vam potpuno vjerujem na svemu što ste rekli i dok sam vas slušao, plakao sam me. Hvala vam. Hvala vam na ovom svjedočanstvu. Evo, molim vas, svakako nas spomenite u vašim molitvama. Evo, to je sve. Hvala, doviđenja. Hvala. Bog, živjeli. Svako dobro. Evo, Klaudija, već ste se i preporučili u molitve. Pa ja vjerujem da svaka preporuka i to zagovorništvo pred Bogom, kada nas Bog dotakne, onda tebe je dotaknio tako da te ozdravio. Vjerovatno ta milost može se prenositi na druge kada ti moliš. Tako je, tako je. Imamo nekoga na liniji tko je s nama? Tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Vaza. Recite. Vaza, ljudi. Imate li pitanje? Ne čuje vas dobro. Stišajte svoj televizor pa ćete nas čuti. Televizija je potpuno smanjena. Mi vas čujemo. Imate li pitanje za nas? Ja vas ne čujem uopće ništa. Dobro. Mi vas čujemo. Ja imam jedan svjedočanstvo. Ja sam u njih ostao sam bez novaca. Negada sam na pol. Molio se Bogu. Vidjeti, došao mi Isus i majka Bože drži Isus sa sebom. Sanjao sam, kaže, ti imaš dug i dobar život. E, kad se to krenija, ja se pobudio sam se toga. U zraku se bija majka Božja i drži Isusa u ruci. Iznad mene. Dobro. Ovo je cijela istina. Eto, hvala vam. To sam bez noga, to sam bez svega bija. Ja sam to pričao jedan fra Marku Puljiću. On kao ja ti kao vjerujem kao to sve i tako sve, nisam baš ide zgojati zbog toga. Dobro, hvala vam lijepo i Boži vam blagoslo, svako dobro. Evo, sigurno da puno ljudi je doživjelo iskustvo živoga Boga i te prisutnosti. Kako se Klaudija nositi sada sa svakim, time 24 godine nisi tako udana i što planiraš? Pa evo, ne znam što Bog da. Što Bog da? Nemam planove. Dosad sam planirala, rekla sam od tada. Mislim da stvarno sam shvatila da ne treba imati baš tako zacrtane planove. Jeli? Ono znači, što Bog prepustaš da. Te Božje tako volje. Tako je. Imamo još nekoga na liniji tko je s nama? Hvala mi, Isuse Marija. Uvijek je hvaljen. Otkud nas zovete? Evo, imam jedno pitanje. Dobro. Željka, a to pitanje se sastoji u tome da li je osjetila ili primila, neću reći poruku, ali što Isus očekuje od nje, što ona misli, evo. Hvala vam lijepo. Hvala.
Što Isus očekuje od mene? Pa evo, ja bih rekla da Isus očekuje od mene da ono što sam dobila, da ne zadržim za sebe, je li? Ono što mi je dano da vidim, ono što mi je dano da čujem i ono što mi je dano da osjetim, da ne ide samo meni. Ja osjetim, ja vidim, ja čujem, ali na meni da govorim. Evo, to je ono što sam, kako sam shvatila, je li? Jako dobro. Pa mislim da trebamo danas svjedočiti da Isus ozdravlja. Tako je. I smatram da nije to samo floskula, da nije to samo nešto naše od svećenika, da nije nešto naučeno, nego da Isus stvarno danas djeluje. E sad, zašto on kod nekih da, kod nekih ne, to sad mi ne znamo zašto se to nekome događa. Da. Vjerovatno, ja kažem uvijek zato što sam najgrešniji, zato mi se događa da me onda Gospodin, da mi pokaže moje grijehe, da me oslobodi i tako dalje, ali vjerujem da i kod tebe sigurno ti je pokazao ma svako ko doživi iskustvo živoga Boga, osobni susret s Gospodinom, on doživi jedno iskustvo sebe kakav je. I posebno svoje grešnosti i slabosti. Da, imamo nekoga na liniji, tko je s nama? Tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Dobro večer, hvaljen Dobro. Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Zovem iz Karlovca. Imate li pitanje za nas? Htjela bih reći svoje svjedočanstvo, ako može. Samo kratko, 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 nemamo toliko vremena. Recite, o čem se radi zapravo? Radi se o tome da sam ja imala više kolapsa. Svaki puta su mi se dešavali u crkvi. Svaki put mi je pružena pomoć. Zavečala sam na hitnoj. I sad sam radila sam preglede, ali ništa se nije pokazalo da je nešto vezano za to. Zadnji sam imala 7. svibnja ove godine, ali u kući živim sama i to mi se desilo. Samo sam osjetila da mi nije dobro. Htjela sam se izmjeriti tlak, međutim srušila sam se skupa s tlakomjerom sa stolice i više ništa ne znam. Ne znam koliko sam bila sam nekoliko minuta tako. Kad sam došla k sebi, vidjela sam da gdje se nalazim, u kakvom stanju sam. I legla sam, malo sam se dobila, imala sam i povrede i sve, ali molim se dragom Bogu stalno i zahvalna sam dragom Bogu. Samo njemu sam zahvalna za svoj život i za sve što proživljavam, za snagu koju mi daje, utjehu koju mi daje, sve što imam, to zahvaljujem dragom Bogu. Inače sama živim, majka sam poginulog branitelja koji je u 93. poginuo, suprug je umro je već malo 6 godina, sama živim, ali svoj križ nosim i uvijek mislim kako je dragi Bog uspio nositi svoj križ, da tako moram ja nositi svoj. Hvala vam lijepo. I njemu sam zahvalna na svemu, ali mislim da me samo dragi Bog čuva i da mi je dragi Bog vratio. Jednostavno vratio me i rekao da moram ustati. Hvala vam lijepo i evo preporučamo se u vaše molitve. Molite za nas, to nam je jako potrebno svima nama. Draga Klaudija, ja bih tebi evo zahvalio što si došla i svim našim gledateljima što Hvala su vam. Bili u emisiji. Vjerujem da ćeš imati još bezbroj svjedočanstava i budi odvažna i hrabra i ne boj se. To je jedno iskustvo koje nam baš danas treba u ovoj cijeloj ludnici Tako i je. Gdje se živimo zapravo u strahu, a možemo pronaći utjehu kao što si ti doživjela Tako u Gospodinu. Tako evo, hvala ti što si bila gost emisije Totus Tus. Želim vama. Ti svako dobro. Ja a sada ćemo poslušati glazbeni broj, a nakon glazbenog broja ostaćemo, dragi gledatelji i gledateljice, u molitvi. Kao pustinja koja treba kišu, kao zemlja suha bezvodna,
ja te trebam, ja te dozivam, ja te čekam. Kao priroda koja treba sunce, kao ptica nebo za let. Ja te trebam, ja te dozivam, ja te Dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizija, ako ste se sada uključili, emisija je uživo, Totus Tuus, bila je moja gošća draga Claudia De Longa, koja je posvjedočila o čudesnom ozdravljenju gospodina i zahvatu njezine noge i danas ona hoda i evo može posvjedočiti o tome. A mi ćemo sada ostati u kratkoj molitvi i kratkom razmatranju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice.
dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Hvala ti, Isuse, što ti danas dotičeš čovjeka. Hvala ti što tvoja čudesna moć i snaga i danas djeluje. Hvala ti za svako svjedočanstvo, Gospodine. Hvala ti što nas ti ljubiš. Bez obzira kakvi god da mi jesmo, ti nas voliš. Hvala ti, Oče nebeski, što si oblikovao ovu zemlju i što si nas stavio u ovaj svijet da živimo u njem. Hvala ti što možemo reći da pripadamo tebi, da smo tvoji. Totus tuus. Tvoji smo, Gospodine, i tebi se predajemo po zagovoru naše nebeske majke Marije. Hvala ti i slava. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Dragi gledatelji, gledateljice Laudato televizije, danas sam odlučio se za jedno čitanje iz Matejevog evanđelja, a to je od ovoga 8. glava, 5. redak do 11. Pa poslušajte. Kad Isus uđe u Kafarnaum, pristupi mu satnik pa ga zamoli: Gospodine, sluga mi leži kod kuće uzet u strašnim mukama. Kaže mu: ja ću doći izliječiti ga. Odgovori satnik: Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i izliječen će biti sluga moj. Ta i ja, premda sam čovjek pod vlašću, imam pod sobom vojnike, pa reknem jednom idi i ode, drugome dođi i dođe, a sluzi svome učini to i učini. Čuvši to, zadivi se Isus i reče onima koji su išli za njim: zaista kažem vam, ni u koga u Izraelu ne nađoh tolike vjere, a kažem vam, mnogi će s istoka i zapada doći i sjesti za stol s Abrahamom, Izakom i Jakovom u kraljestvu nebeskom. Evo, čuli smo riječ Božju i vjerujem da vam odjekljuje u vašim ušima, ali to su riječi koje su stavljene nekako u kanonu, u svetoj misi, kada kažemo: Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Evo pa, gledamo kako zapravo jedan satnik koji nije bio u vjeri, koji nije bio u nekoj formaciji, koji nije bio u nekakvom vjerskom odgoju, ali jednostavno je čuo za Isusa. Čuo je za Isusa i ja vjerujem da kad neko se susretne sa Isusom, kad doživi zapravo tu milost obraćenja ili susreta s Gospodinom, da zapravo onda se mijenja njegov život. I zato nekada možemo moliti na način da kažemo: Isuse, reci samo ti riječ. Na tvoju riječ, Gospodine, ozdravlja sluga. Na tvoju riječ, Gospodine, ti podižeš iz mrtvih. Na tvoju riječ, Gospodine, ti smiruješ moje srce. Na tvoju riječ, ma sve dvojbe koje imam u sebi, ti ih ravnaš. Ili ako smo nešto i krivo pogriješili ili učinili, na tvoju riječ, Gospodine, ti ćeš me osloboditi. I jako je važna ta riječ Božja, odnosno jako je važno Sveto pismo. Jako je važno slušati i čitati Sveto pismo, zato što je ono napisano Duhom Svetim. I svaka riječ je zapravo od Duha Svetoga. I možemo doživjeti zapravo milost obraćenja upravo zbog riječi, jer ona je Božja riječ.
Evo, tako snažno ova slika koja nam je prikazana, gdje Isusu dolazi jedan satnik, a moli za svoga slugu. I na način da kaže Isus, a Isus odgovara, doći ću, izliječit ću ga. A on kaže, ne moraš, ti samo reci riječ i bit će ozdravljen sluga moj. Evo, draga braćo i sestre, dragi gledatelji Laudato televizije, pozivam vas sve na molitvu da zajedničkim snagama počnemo moliti za one koji su potrebi. I da uistinu vjerujemo u to, poput ovog satnika, da je Isus taj koji liječi i ozdravlja. Čuli smo i današnje svjedočanstvo. Isus je taj koji liječi i ozdravlja. I to u 21. stoljeću. Ne negdje davno, ne negdje prije 2000 godina, nego i danas. Stvar je samo u nama da se odlučimo živjeti s Kristom, za Krista i po Kristu. I da uistinu primamo njegovu riječ koja ima snagu. Isusova riječ ima snagu na način da može podići mrtve. Sjetite se Lazara na riječ Isusovu. Isus je samo rekao, Lazare, ustani, i Lazar ustaje. Isusova riječ ima snagu. I zato satnik, čuvši o Isusu, znao je što je. Idem k njemu pa ću vidjeti što će se dogoditi. I zapravo ta njegova vjera koju je on imao u Isusa zapravo je učinila ono što je svako od nas očekivao, da kad neko molimo Isusa da i ozdravi. Ja vjerujem da mnogi danas pate i trpe i da imaju svoje različite bolesti i nekada čovjek se razočara kada jako moli, a ne dogodi se. Vjerujem da sve ima svoje razloge, da Bog zna zašto se nešto i događa i zbog čega. Vjerujem da Gospodin može sve okrenuti na dobro. Tako i tebi savjetujem, brate i sestro, Gospodin će sve okrenuti na dobro. I Gospodina zazovimo, Gospodina molimo i ne bojimo se. Jer On oslobađa i od straha, i od krivnje, i od osjećaja manje vrijednosti, od odbačenosti. Gospodin nas toga može osloboditi i On oslobađa i liječi i ja mu vjerujem. Amen. A sada ćemo svi zajedno izmoliti posvetu blaženoj djevici Mariji. Osobna posveta bezgrješnom srcu Marijinom. Presveta djevice Marijo, majko i kraljice moja, tvojemu bezgrješnom srcu posvećujem i predajem čitavo svoje biće, svoje misli, riječi i djela. Raspolaži sa mnom i sa svim što mi pripada sada i u vječnosti na hvalu i slavu presvetoga trojstva za posvećenje crkve i spasenje svega svijeta. Bezgriješna moja majko, pomozi mi živjeti dostojno moga krsnog posvećenja, da neopozivo pripadam svome otkupitelju. Daj da poput tebe slušam poticaje Duha Svetoga. Neka se u meni i u svemu vrši volja Božja. Amen. Poštovani gledatelji i gledateljice Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Totus Tuus. Ostanite uz Laudato televiziju i budite ohrabreni i osnaženi riječju Božjom. A mi se vidimo za 2 tjedna. Želim vam svako dobro i Bog neka vas sve blagoslovi.